Lipicanci su simbol grada Lipika. Od njihovog povratka u tamošnju Ergelu prošlo je nešto više od 10 godina. No, bez ulaganja nema budućnosti, stoga je prije 2 mjeseca u Ergelu Lipik uloženo 550 tisuća kuna za adaptaciju objekta i kupnju nove mehanizacije. Jedan od većih izdataka je upravo ovaj naš Hiltner, naš utovarivač koji se ovdje nalazi u Lipiku, koji ste malo prije imali prilike vidjeti. To je isto jedan od godišnjih planova bio u 2017. koji smo uspjeli negdje početkom 12. mjeseca i ostvariti. Evo, stigao je taj stroj ovdje na Ergelu za veliku pomoć ovdje našim radnicima. Moderni utovarivač vrijednosti oko 450 tisuća kuna radnicima će uvelike olakšati obavljanje dnevnih poslova. Stvarno moramo reći da više nema ručnog ni skidanja bala, niti dovoza prevoza, jer svi znamo da su te naše bale smještene uglavnom izvan samih štala, znači nije na dohvat ruke da samo skinu stava ili nešto slično, nego jednostavno moraju dovesti i prevesti, a isto tako mogu čistiti štale sa tim strojem. Znači, odnosno, ne samo to, niz drugih akcija. Ove godine nemamo snijega, znači s tim se može i snijeg čistiti i kostiti trava, prevoziti, čišćenje, prevoz sjena, slame, dakle, više struka je njegova namjena. Isto tako, na Lipičkoj, ali i Đakovačkoj Ergeli kupljene su i nove hranilice za konje. Ovdje još nisu postavljene na pašnje. Znači, to su hranilice koje zaštićuju balu tokom dana da ne kisne, a da konji jednostavno mogu uvijek jesti čisto i uredno sjeno. Znači, do sad smo to sjeno raširivali po livadi koje su oni jasno jeli kao da pasu, no međutim uvijek jedan dio sjena tog završi i pogaženog i neiskorištenog i ne znam ja šta. Sada na ovaj način bala je u hranilici dogod hrane ima. Za vrijeme Domovinskog rata staje tadašnje Ergele Lipik su uništene, stoga su konji smješteni u prostorije tvrtke Poljoprivreda Lipik. U tom trenutku državna Ergela plaća najam za te konje i samim time, u suradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, grad Lipik je pokrenuo jedan projekat da riješi dugoročno smještaj državnih konja, isto tako da pomogne razvoju turizma na području Lipika. Projekt Raminac, smješten oko istoimenog jezera, prostire se na 89 hektara. Podijeljen je u 4 faze, dakle prva faza to je već spomenuta gradnja nove ergele sa pristupnom cestom, druga faza je adrenalinski park i treća faza je smještani kapaciteti, autokamp, bungalov i šatorsko naselje i četvrta faza je gradnja novoga hipodroma. Za ovaj projekt velike vrijednosti izdana je lokacijska dozvola. Što je vrlo bitno, osigurano su sredstva za izradu glavnog projekta iz projekta prekogranične suradnje. Sad u drugom kvartalu 2018. raspisuje se natječaj za izradu glavnog projekta prve i djelomično druge faze. Dakle, faze gradnje nove ergele i pristupne ceste sa svom komunalnom infrastrukturom. Prema gradonačelnikovim riječima, projekt je odlično ocijenjen u ministarstvima turizma i poljoprivrede. On je se odlično uklapa u daljnji razvoj Lipika, a kad kažem to, Lipik je kompletno okrenut prema turizmu. U dogovoru smo i imamo obećanje ministra poljoprivrede kad dođe do izrade glavnog projekta, izdavanje građevinske dozvole, zajedničkim snagama evo idemo u gradnju nove ergele koja omogućuje zaista sve one moderne sadržaje evropske, dakle i kompletno bavljenje konjogojstvom u onom pravom smislu što to u stvari i je. Procijenjena vrijednost sve 4 faze projekta je oko 400 milijuna kuna. Neki dijelovi bit će ponuđeni privatnom sektoru, dok će dio odraditi grad Lipik, koji u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede planira pronaći izvore financiranja iz fondova Europske unije. Ono gdje mi nalažemo ogromne napore, to je gradnja ergele. Prva faza, ja očekujem u ovoj godini da će biti izrađen glavni projekat i izdana građevinska dozvola. Do tada, ove plemenite životinje boravit će u prostorijama tvrtke Poljoprivreda Lipik. Ovdje na Lipik je još dovežen jedan predivan paradni fijaker, znači s kojim će se moći voziti turisti, svatovi ili nešto slično što mi imamo u našoj turističkoj ponudi. Na ponos i diku u suradnji sa Poljoprivredom Lipik, koji su nam ovdje iznajmili ovaj prostor, smo opremili prostor gdje borave naši radnici i toalet kojim se služe radnici i turisti. Dobro surađujemo, uspješno. Najnovije što se desilo, znači to smo imali ulaganje tu u ove prostorije gdje imamo sanitarni čvor, što smo podijelili troškove pola u nekakvom dogovoru. A što se tiče ovih daljih i ulaganja i suradnje,
ona je za sad ok. Čisto se držimo, što bi rekli, međususjedskih dobrih odnosa. Realizacijom nove ergele u sklopu projekta Raminac dobri međususjedski odnosi i suradnja neće završiti. Mi vidimo taj dio stare ergele kao jedan visoki smještaj za smještaj konja. Dakle, vidimo ga kao hotel za konje. Isto tako, sve one zgrade okolo bit će uređene i koje se idealno uklapaju, evo, i ovaj projekat, ali isto tako i u kompletnu ponudu grada Lipika. U Lipiku boravi 75 grla, od kojih su osim nekoliko ponija sve lipicanci. Krajem prošle godine ergela je bogatija i za dvije nove linije ove plemenite pasmine. To nam je stigla kobila Tajs, mlada, u stvari, ovica koja će biti sad prvi put pripuštena. Kupljena je u Sloveniji, radi se o našoj hrvatskoj liniji. I iz privatnog uzgoja smo kupili jednu kobilu Cicu, koja je isto vezana za ergelu Lipik, jer je njezin otac, odnosno djed, bio iz ergele Lipik. U kojim god prostorijama boravile, ove životinje svojom ljepotom i plemenitošću uljepšavat će područje grada Lipika. Mm-hmm.